To je onaj osjećaj kojeg dobijete kada odrastete, završite školu i odlazite od kuće. Željni, sretni, slobodni, spremni vidjeti sve što vam svijet može ponuditi. Samo što nije svima tako. Nakon završetka srednje škole oni moraju napustiti dom i sve što su ikada poznavali. Ulaze u okrutan svijet odraslih gdje su prepušteni sebi. Nitko više nije tu za njih. Koračaju sami svijetom bez obiteljske i financijske podrške. Uronjeni su u njega dok se pokušavaju snaći. A što kasnije? Odluka je na nama. Hoćemo li ih ostaviti same ili ćemo im pružiti ruku? Rijetki dobiju priliku za normalan život, dok za ostale to znači početak teškog puta, punog problema s kakvima se i većina odraslih ne susretne. Možete se pitati, zašto se to vas tiče? Odgovor je jednostavan. Jedna zanemariva promjena u mozaiku vašeg života njima je prilika, a jedna takva prilika može promijeniti sve. U Republici Hrvatskoj u domovima za nezbrinutu djecu trenutno živi više od 1000 maloljetnika.